Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Hrvatskom se i dalje širi opasan virus zapadnog Nila koji je prvi puta zabilježen 2012. godine i to upravo u Slavonskom Brodu, kada je virus zarazio 65-godišnjaka koji se i danas nalazi u teško pokretnom stanju. No za sada na području naše županije takvih slučajeva nema. Bolest je potvrđena kod dvije osobe iz Slavonskog Broda te jednog muškarca iz Divoševaca koji nisu hospitalizirani jer se radi o lakšoj kliničkoj slici. Temperatura, bolovi cijelog tijela, bolovi mišića, glavobolja, nešto što može upućivati na infekciju virusom zapadnog Nila je u stvari osip koji se javlja nekih 20 do 50% slučajeva infekcije. Tako da smo znamo da u susjedstvu ima infekcije tim virusom, htjeli smo provjeriti kod naših bolesnika koji imaju takve nekakve febrilne bolesti sa nespecifičnim simptomima, da li se možda kod nekog od njih radi o infekciji virusom zapadnog Nila. I zato smo radili serološka testiranja. I zasad smo dobili potvrdu da imamo 3 pacijenta koja su inficirana sa virusom zapadnog Nila. Pred nama je novi val energetske obnove javnih objekata. Brodsko-posavska županija naime za javni poziv Ministarstva graditeljstva otvoren 4. rujna i zatvoren dan kasnije uspjela je prijaviti najveći paket do sada. 10 objekata iz zdravstva i socijalne skrbi te 5 iz školstva. Na popisu su tako između ostalog objekti Slavonsko-brodske i Novogradiške bolnice, Dom zdravlja u Novoj Gradiški kao i Dom za starije i nemoćne osobe. Na popisu školskih objekata su Slavonsko-brodska obrtnička, medicinska, tehnička, industrijsko-obrtnička škola te Novogradiška osnovna škola Ljudevit Gaj. Uz još 5 općinskih projekata koje je odradio Županijski centar za razvoj, iznos predloženih projekata je gotovo 111 milijuna kuna, dok će bespovratni dio iznositi više od 67 milijuna. U energetskom obnovom u jednu ruku štedimo novac, u ovom slučaju štedimo javni novac kojeg možemo iskoristiti u druge svrhe, ali isto tako i djelujemo zapravo pozitivno na okoliš, dolazi do smanjenja štetnih plinova, tako da je višestruka je korist. Bespovratna sredstva za samu energetsku obnovu su po projektu iznose znači po 60%, zavisi od ostalih troškova, ali uglavnom bespovratna sredstva se kreću na nekih 60%. Koordinacija udruga proizašlih iz Domovinskog rata Brodsko-posavske županije i ove godine 16. rujna obilježava Dan hrvatskih branitelja. Kroz 3 dana pripremljen je bogat program koji počinje sutra izložbom ratne fotografije i okruglim stolom u gradskoj knjižnici od 18 sati. U subotu od jutra traje cjelodnevna likovna kolonija društva Berislavić te tehničko-taktički zbor Hrvatske vojske, na kojem će se moći vidjeti dio naoružanja i opreme koju Hrvatska vojska ima. Popodne u 16 sati je sveta misa u Maloj crkvi, nakon koje slijedi mimohod centrom grada do spomenika poginulim braniteljima, gdje će biti položeni vijenci te svečana akademija u kazališno-koncertnoj dvorani. Po 21 sat na Korzu nastupa Giuliano i sastav Diktatori, a koncert je besplatan. U nedjelju se program seli u Staru Gradišku. Ovaj datum značajan je u kronologiji Domovinskog rata na ovim prostorima. Kolovoz, mjesec i rujan su dani kada se u stvari rađala Hrvatska vojska. U Slavonskom Brodu, znači u samom središtu grada na današnjem prostoru Brodske tvrđave, bila je stacionirana neprijateljska vojska, takozvana Jugoslavenska narodna armija, odnosno imali su svoj garnizon. Na današnji datum, odnosno 16. rujna, je ta vojarna oslobođena. Nešto ranije, malo dan, dva su oslobođena skladišta u Bukovlju i u Gromačniku. I to je u stvari bio po meni i po većini presudni trenutak kada je Hrvatska vojska došla u posjed jako puno tehnike naoružanja, streljiva, što u stvari do tada nismo imali. I samim tim smo znači mogli pružiti značajan otpor neprijatelju, što smo i učinili. Pred rukometašicama Broda je nova sezona u natjecanju druge lige Sjeveru u kojoj su zadržali status premda su prošlogodišnje prvenstvo završile na posljednjem mjestu.
Rukometašice Broda u pripreme za novu sezonu krenule su 11. kolovoza. Dok trener Darko Celner na treninzima ima 19 igračica, među kojima su i one 2004. godište. Za razliku od prošle sezone, u klubu više nisu dvije ponajbolje igračice. U obrani Ema Groznica, koja se vratila u Ilok, i Andreja Dajidžić, koja je ujedno bila vođa ekipe i njen najbolji igrač kao i strijelac. Novo prvenstvo za rukometašice Broda počinje 30. rujna s gostujućom utakmicom kod nove ekipe u ligi Olimpije u Osijeku. Odigrali smo već dva turnira, pobjede, ali dosta su neke ekipe bile i mlađe, ali dobro, to nas svakako diže, pa dobro dođe. Pa sezona se obliži, imamo još dva turnira ovaj vikend, pa da se malo još ojačamo. I eto, očekuje nas prvo kolo ekipa Olimpije u Osijeku, gostima smo, a zatim onda Cerna, ako se ne varam, s njima smo već odigrali jednu utakmicu sad na turniru. Pa evo, nadamo se, prva dva kola, dvije pobjede. Do kraja dana bit će djelomice sunčano vrijeme uz porast na oblake sa zapada. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura uglavnom između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Evo toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.